Ja sam Nevenka, imam 47 godina. Već dugi niz godina navikla sam na sjedilački način života, na nekretanje. Jela sam sve i svašta, i što treba i što ne treba, to se naravno sad vidi iz priloženog. I kad sam otkrila ovaj program na internetu, pomislila sam to bi moglo biti za mene. Jer u stvari volim prirodu i postala sam svjesna toga da sam već i bolesna, da trebam mijenjati svoj način života i svoju prehranu. Kroz ovaj program do sad koji smo išli, ne znam koliko je to, 3-4 tjedana, smršavala sam 3 kilograma sigurno, 3,5 možda čak. I osjećam se jako dobro. Najbitnije je da se ja psihički osjećam dobro, fizički se osjećam dobro. Došla sam u kakvu takvu formu, prije sam bila ko invalid. I preporučila bi ovo svima. Ljudi, vratite se u prirodu, vratite se na zrak, vratite se korijenima, onom iskonskom što čovjeku, svakom od nas treba, a da nismo toga niti svjesni. Ovdje vam je sjajna grupa, dobra podrška, svi su srdačni, svi imamo isti cilj, bodrimo jedni druge. Čak i igramo se više puta. Prema tome dođite, dođite, uvjerite se.